onim promjenama kojima danas svjedočimo ili barem najavama promjena u obrazovnom sustavu, mislimo važnim reći da se one odvijaju bez javne rasprave oko toga koji trebaju biti njezini strategijski ciljevi, ali i bez podrške stručnjaka. Masovnošću ljudi uključeni u pojedine projekte ne može se i ne smije se ni na koji način prikriti na neki način nepostojanje stručne potpore. Također, glavnina onoga što se planira i govori da će se učiniti bazirana je na improviziranim odlukama i upravo negdje možda i na samom kontrastu prema tome želimo graditi svoju politiku i upravo stoga i predstavljamo sada obrazovne ciljeve za koji na neki način tražimo javni konsenzus na način kao što je to Gvozden prije objasnio. Minimalno povećanje proračunskih sredstava nisu dostatna za nužne i velike promjene. Danas ako pogledate državni proračun, ako se sluša ministra, onda ćemo čuti da su sredstva za obrazovanje i znanost u ovom mandatu povećana za 30%. I onda se tu staje i stavlja točka. Ja bih dodala zarez da, ali cjelokupni državni proračun je povećan za 35% i realni udio sredstava, odnosno novca za obrazovanje i znanost iz godine u godinu se smanjuje. Sama količina novca na masi kao brojka ništa ne znači ako se ne postavi u korelaciju sa izdvajanjima za druga područja, a sva su prošla bolje nego što je to prošlo obrazovanje u posljednje 3 godine. I s druge strane, ako ne znamo na što te novce trošimo, odnosno ako ih trošimo na ono puko održavanje sustava na životu, a ne na uvođenje bitnih i potrebnih strukturnih promjena.